Evo, grad Dubrovnik je podnio kaznenu prijavu protiv osoba koje su pokušale uzurpirati gradsku imovinu. Angažirali smo i zaštitare, evo upravo vidite sada da stižu i zaštitari. Čuvat ćemo gradsku imovinu od daljne devastacije, privešćemo prostor svrsi i vidjet ćemo kome ćemo ga u konačnici dati na korištenje, ali ne u nikakvu komercijalizaciju, evo vjerovatno ovom ribarskom klubu najvjerovatnije, tako da ipak neko vodi brige o tome kako u budućnosti nikome ne bi palo na pamet raditi ovo što je ovaj gospodin ovdje izveo, a sve što je bespravno i nelegalno izvedeno sukladno zapisu konzervatora kojeg su konzervatori također naložili gradu Dubrovniku uklanjanje nekih dijelova, mi ćemo te iste ukloniti i vratiti sve u prvobitno stanje. Ovo je i poruka svima koji eventualno pokušaju na ovaj način zloupotrijebiti gradsku imovinu, da ćemo reagirati odmah sa svim službama, da će dobiti kaznenu prijavu i u konačnici odgovarati za djelo koje su počinili. A što je taj već učinjeno? Već se nekoliko mjeseci zapravo zna za ovo, ili se moglo možda ranije reagirati? Evo, ja sam dobio prijavu prije dva dana. Čim sam dobio prijavu, odmah smo i reagirali. Jučer već, naravno, moramo dokumente sve odraditi, poslati policiji. Poslali smo jučer komunalne redare da ga upozore da to ne smije raditi. Čovjek je rekao da ok, da razumije, da neće, da će podnijeti nekakve zahtjeve prema gradu Dubrovniku. Međutim, jutros je opet osvanuo ovdje, uzurpirajući prostor, čineći štetu, i zbog toga smo morali reagirati. Evo, morao sam ja osobno doći i da odradimo sve kako treba i da policija u konačnici uzme i zapisnike i da se na taj način zaštiti imovina grada Dubrovnika. Što su vam rekli, zašto nije uopće palo na pamet tako nešto uopće doći do rada? Ja nisam imao priliku pričati sa navedenim gospodinom, tako da evo, ovi su valjda prije koji su tu komunalni redari došli, njih je navodno informirao da nije znao da se radi o gradskoj imovini, a čija bi bila nego gradska. Očito je mislio da se radi o praznom prostoru kojeg niko ne koristi, pa da je to može koristiti on sam.